Tokić Expo je naziv manifestacije koja se održava svake dvije godine. Ovog puta smo ovdje u prostorima Zagrebačkog velesajma ispred kineskog paviljona. Red automobila, red dijelova, red natjecanja, red druženja i tako nam prolazi čitava subota. Pođemo unutra vidjeti što su nam pripremili naši domaćini iz Tokića. Evo, Tokić svake dvije godine organizira sajam Tokić Expo. Razlog zašto ga organiziramo, zato što jednom u dvije godine želimo zaokružiti što se i kako događa važnoga u našoj branši, koji su neki novi trendovi i tehnologije koje se nude i što je u stvari tu važno za naše kupce mehaničare. Ovaj show smo nazvali Povratak u budućnost. S jedne strane pokušavamo se prisjetiti što se to događalo zadnjih desetljeća, gotovo stoljeća u autoindustriji, a onda naravno želimo vidjeti koje su to tehnologije raspoložile danas u ponudi i koje će to tehnologije odrediti našu industriju u godinama koje su ispred nas. A na ulazu nas očekuje legendarni DeLorean. Unutar izlagačkog prostora je čak 59 štandova izlagača, redom premium brendova. Događanje nije nedostajalo. Vrh je bilo natjecanje učenika i mehaničara pod budnim okom Tokić edukacijskog centra. Tri su teme: prošlost, sadašnjost i budućnost. Ovdje za mene je prošlost, to se može vidjeti po starom Tokićevom logu, a idemo vidjeti kako je to izgledalo 90. kad je Tokić krenuo. Te 90. nije bilo kompjutora, nije bilo interneta, ovako su bila pakiranja, a kad ste tražili rezervne pločice, onda ste ih tražili ovdje u katalogu, po crtežu i po originalnoj veličini. Ovdje iza mene možemo vidjeti kako izgleda Tokićeva sadašnjost, kako izgleda jedna Tokićeva poslovnica u kojoj imate sve, od igle do lokomotive, od žaruljice pa do automobilskog kotača. Mi kao Continental Adria ovdje izlažemo naše gume. Sad baš kad kreće sezona, naglasak je na zimskim gumama, ali možete na našem štandu vidjeti i ljetne gume. Tako da zimske i ljetne gume, pa imamo i u našem portfelju i all season gume, znači gume za cijelu sezonu. Kao što znate, CTF je jedan od najvećih svjetskih proizvođača u aftermarketu. Prisutni smo ovdje sa brendovima Saks, Lemferder, BTRV. Ako govorimo recimo Saks brendu, mi imamo tu ovjes, imamo kvačila, imamo amortizere, znači sve ono što je na automobil u svom drugom životu treba. Drugi život bi bilo nešto posle garantnog roka, najviše. Inače, kod većine evropskih proizvođača mi smo sa ovim delovima istim identičnim delovima i upravo je u gradnji. A kako je svime zadovoljan prvi čovjek tvrtke, gospodin Ilija Tokić? Izložba je odlična. Evo, ovo je 29 godina Expo Tokić i mogu reći da je to fantazija. Mislim da je odaziv super, očekujemo danas 4000 ljudi. Kao što smo već rekli, treći dio nastupa Tokića je budućnost. Ovdje smo kod 3D printanja, o čemu je točno riječ? Evo, ovdje gledamo 3D printer i 3D skener, dakle stvar je o aditivnoj izgradnji ovog objekta. Dakle, inače konvencionalne metode se ponašaju na način da kreću od bloka i onda oduzimaju malo po malo materijala umjesto da grade sloj po sloj kako rade 3D printeri. 3D printeri stoga imaju značajnu prednost jer mogu kompleksnije geometrije nego samo oduzimanjem dobiti. Mogu dobiti razno razne šupljine. Schaeffler je jedan od vodećih proizvođača kvačila i dijelova za motor i ovjes u autoindustriji. Tu što smo pokazali ima neke stvari iz prošlosti, ali isto iz budućnosti koje će tek doći. Također i pogon za hibridna i električna vozila. Pa Drive je nova kompanija koja se udružila nakon spajanja kompanije Tenneco i Federal Mogul. Znači, pod tim nazivom mi imamo sad puno novih brendova. Znači, mi smo novi na tržištu u aftermarketu, iako smo ovdje još priznati više, odnosno poznati više od 30-40 godina. Znači, tu su brendovi tipa Feroda, Monroa, Muga, Berua, Volkera i tako dalje. The Garage Guru is a technical support program to support our installers, the mechanic. So we give them troubleshooting information, all the technical stuff they need to know, how to properly install all the products that we sell. U godinama kad svi stežu remenje, Tokić odlučio ulagati u hrvatski automotosport. Ovdje imamo pravu izložbu najboljih današnjih automobila koji voze u Hrvatskoj u raznim disciplinama, a isto tako i motocikala. Ovdje su čak iznikli i neki šampioni, popričajmo s jednim od njih. Tokić Racing Team okupio je u nekakav svoj kadar vozača iskusne dečke i cure iz različitih disciplina, brdo, slalom, rally. Smatram da je to ispravan put zato što je Tokić lider na hrvatskom tržištu autodijelova i nekako ulaganje u sport, u autosport je u obostranom interesu i da se podrže domaći vozači jer znamo da je u današnje vrijeme jako teško zadoći do sponzora.